Hvala Bogu da jeste gladni. Hvala Bogu da postoji Duh Sveti koji probuđuje želju kod ljudi da dođu na izvor, da upijaju i traže vatru Duha Svetoga. Ja se i bojim onih koji kažu da ne bi pretjerivali, da eto sveli su svoju pobožnost na minimum i to je to. Ti su od ovoga svijeta, jer se ne daš odmaknuti odlijepiti od ovog svijeta. Ako je tebi previše duhovnosti, onda se pitaj kako ti nije malo previše novaca, kako ti nije malo previše karijere, zato si gladan, ždereš, ubijaš se 24 sata. To ti nije problem, ali odeš li 2 puta nedjeljom na misu ili na neki molitveni susret, eno ga kaže puko lud. Pa bolje biti lud za Isusom nego za Sotonom. Danas su mnogi ludi za đavlom, trče, a i nisu ni svjesni, zato što ne vide za kim trče, jer iza đavla se krije predmet, krije se nešto s čime ga on ulovio. Sad možete zamisliti onako, samo pomjera te granice. Gdje završava glad za ovim svijetom? Ratovi se vode, trpe nevini. Zbog čega? Zbog prokletstva, zbog gladi, zbog pohlepe, zbog moći. To je duh ovoga svijeta. To je instrument Sotone.